dijete Bleiburga. 45. godine imao sam grozne snove. Koliko vas je ovdje koji ste to vrijeme trpili i telepatski osjećali šta vaši roditelji prolaze? Nadam se da ima, evo, hvala Bogu. I prije 45. isti igrači koji su režirali Bleiburg, kad su britanski vojnici bacali oružje, rekli gotovi rat i najemne Hrvate, moga oca i druge, doveli do toga što svi znamo. Pa da evo, večerašnje presude, isti je igrač, perfidni Albion. Meni je Ante Kunek, veterinar iz Australije, rekao, kad si slab, perfidni Albion te gazi, a kad si jak, nestaje konak. Mi smo, dragi moji, osjećaj naša slabi. I zato nas on gazi. Mi ćemo današnjim danom pokazati da smo jaki. Da smo jači od njih. Bog i Hrvati, vidite, ovaj čovjek je davno to rekao. Mi nismo dovoljno uspostavili vezu s Bogom. Kad budemo jači u vezi s Bogom, bit ćemo jači od perfinog Albiona i Haškog suda. Pokazat ćemo našu snagu. Samo toliko. Hvala svima. Zadovoljstvo mi je pozvati i predsjednika HVIDRA-e za grad Osijek i dragovoljca Domovinskog rata Miljenka Kolobarića da vas pozdravim sa riječima. Drage moje sugrađanke i sugrađani, dragi moji suborci, užasno sam i ogorčen kao i vi. Jučer mi nije bilo dobro jer sam se bojao onoga što sam i očekivao. Ovakvu presudu hrvatskom narodu i državi. Prije nešto više od 5 godina na ovom istom trgu dr. Ante Starčevića, kad smo prosvjedovali protiv uhićenja generala Ante Gotovine, rekao sam na prosvjedu između ostalog da se protiv hrvatske države vodi specijalni rat. Tada su me neki mediji ismijali radi te izjave. Sad nakon 5 godina sudac Alfonso Ori je potvrdio moje, nažalost, crne slutnje, a to su da je hrvatska država nastala kao udruženi zločinački poduhvat. Ovo političko suđenje u Hagu našim generalima i ono političko suđenje u Zagrebu protiv našeg generala Branimira Glavaša i suboraca je suđenje hrvatskoj državi, našim poginulim suborcima i nestalim braniteljima, mom bivšem predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu, mom bivšem ministru Gojku Šušku, mojim generalima i suborcima, vama i našoj djeci, našoj svetinji Domovinskom ratu, našem Osijeku nepokorenom gradu i našem crvenom Fići koji je drugi put pregažen jučer. U ovom suđenju političkom, što je javna tajna, pobjedila je obavještajna služba Engleske i Francuske, prijateljskih nastrojenih država, čitaj saveznika iz Drugog svjetskog rata, to je Srbije. Jer u ovom suđenju nije samo suđeno maloj mladoj državi Hrvatskoj, nego i samoj prošlosti Hrvatske, zato što je se nova hrvatska država drzna ponovo stvoriti državu Hrvatsku. A sve je to jer se velebnom pobjedom hrvatske vojske, kao što je Bljesak i Oluja, gdje je prva akcija trajala 2 dana, a Oluja 4 dana. Gdje je oslobođen hrvatski teritorij od srbo-četničke rulje Jugoslavenske narodne armije. Gdje smo ponizili agresora za sva vremena, jer taj im je poraz teže pao nego Kosovska bitka. I normalno da nam tu svoju sramotu neće nikad oprostiti svojim susjedima Hrvatima. Ali najmanje su nama problemi susjedi Srbi. Mi smo sebi sami najveći problem.
bivši, ne ponovilo se, predsjednik Mesić, veleizdajnik, kad je došao na vlast, prvo što je napravio, umirovio je sve ratne generale i poslao sve transkripte u Haag, što se od njega i tražilo i što nije. Zajedno sa tadašnjom vlašću. On je prvi počeo i radio za gore navedene službe i podanički je u dobroj mjeri sa svojim bahatim svjedočenim u Haagu pridonio da je ova država stvorena i dobila etiketu da je stvorena na zločinu. Ostali veleizdajnici su ga samo pratili, a to su Bajić, Sanader, Kosor, Račan, Šeks, a pogotovo trenutni predsjednik Josipović. Koji je sam radio za tužiteljstvo Haaga i pisao optužnice zajedno sa Turskim protiv naših generala. Po naredbi Hrvatske države, to je trenutne vlasti. Jer to je Josipovićova pravda za sve. Gledam i slušam jučer i danas i ne mogu vjerovati u licimjernost ovih navedenih političara i trenutne vlasti, jer ti isti ljudi sustavno godinama rade u službi Haaga i skinuli su gaće samo da bi im se dogovorili. Samo zato koji političar ili koja stranka će prije se uslikati uvesti nas u Europsku uniju. Takva nam Europska unija ne treba. A ti poslušnici, veleizdajnici su zajedno s našim, nažalost, sugrađaninom Vladimirom Šeksom locirali, identificirali, uhitili, transferirali ne samo generala Antu Gotovinu, nego cijelu Hrvatsku državu i hrvatski narod i u neizvjesnu budućnost, a poslije ove presude ništa više neće biti isto. Zoran Milanović je jučer mrtav hladan izjavio da generali plaćaju tuđi dug. Na čiji dug je mislio? Ma može ga biti sramota. Da li je mislio na dug što je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman zajedno s hrvatskim narodom drznio se osloboditi okupirana područja Hrvatske i vratiti ustavno-pravni poredak? Godinama upozoravam da taj sud u Haagu je politički sud i da će prosrpski lobi agitirati na njega i da se na ovim prostorima vodio građanski rat te da se izjednači agresor i žrtva. A to znači da Srbija neće dati ni lipe odštete Hrvatskoj državi. Usporedbe radi, gospodo. Njemačka država je prošle godine u 12. mjesecu isplatila zadnju ratu za ratnu odštetu Engleskoj za prvi svjetski rat, za prvi, ne za drugi. Da imamo hrvatsku vlast, a nemamo je, imamo samo hrvatsku državu. Vlast je trebala svim sredstvima tužiti Srbiju za ratne zločine, razaranje gradova i sela, poginule invalide i ostale, a to su milijarde dolara. A to trenutnoj vlasti nije učinila, osim što je prodala Gotovinu za Gotovinu. Po ovoj presudi mi više ne možemo tužiti Republiku Srbiju. I za kraj, u Hvidre ću dati da se napravi slike generala pobjedničke vojske s jedne strane, a veleizdajnike s druge strane. Kad nas djeca budu u budućnosti pitala ko su ovi ljudi preko puta naših generala, rećemo da su to ljudi koji su izdali nacionalne interese svoje jedine države Hrvatske. Hvala.